glazba je upravo ta sfera koja ulazi unutra u tebe i onda ju samo recikliraš i bacaš van svoje osjećaje. Bez toga glazbe ja mislim da ni nema. Ja sam Goran i dolazim iz Delnica. Imamo doslovno dva godišnja doba, to su ljeto, to je zima. Kad je ljeto ne može se disat, kad je zima ne može se ni gledat. U Delnicama živjeti, bavit se glazbom je nikako. Ovako moj svirat samo po festama, ovako ekipi svoje. Samo zabavi društvo i to ti to. Živimo glazbu u principu. Bez obzira što nas život uzima svakodnevnice i te stvari gdje moramo biti ukopćani u ovaj svijet, ali glazba je nama ovdje unutra i stvarno to nam znači više od svega. Na ovoj sam se prijavio iz razloga što mi se čini jako kvalitetan show. To je njegova zadnja stanica, ajmo reći, zadnja stanica tipa natjecanja i tih stvari, jer ljudi koji prođu voice, to je to. To su veliki trenuci, samo na TV-u se pojaviti. Vjerujem da kad si nešto zacrtam da je ostvario. Ali on me neće. Ovo je bilo fantastično. Dakle, imaš sjajan glas. I pošto sam se okrenuo dosta rano, vidim da sjajan si na pozornici jednostavno. Pozdrav, ja sam ostao bez zraka. Fenomenalan si. To što ti možeš u mom timu, ti možeš doći do vrha, do kraja. Definitivno. Ne znam, uvijek sam volio te neke ono opičene likove. Ti to definitivno jesi, vidim na prvo. To je to. Samo njega očiš ili sam bez veze tu? Pa nisi sigurno bez veze. You're as smooth. Najdraže. As a Tennessee whiskey. To pokuša sad zavezno. You're as sweet as a strawberry wine. You're as a warm as a glass of brandy, and baby I could get sold on your love all the time. Da se kojim slučajem, okay.
da se kojim slučajem Vana prijavila u Voice, ja bi se i njoj okrenuo isto. Ma kao hvala što ti, govorit, ja bi te isto odabrala kao što će i on. Ali iznenadi nas. Kolege naše stajne, svi kolege, molim vas. Hvala. Dobro, ja, jako dobro. Što se tvojih godina tiče, iznenađuje me da ima ljudi koji slušaju još uvijek, ono, okej, glazbu. Obiteljski, obiteljski. Ajde, super. Ko je to utjecao na to? Pa tata i brat, zapravo, stari. Sad, dobro razmisli koga ćeš izabrati. Kaj meni fali? Pa daj neko za mene da druka, čisto ova. Dečak. Ne, zamjerila sam ti. Bravo. Svaki čast. Dobro došao u tim. Odličan si bio. Svaki čast. Hvala ti na nastupu. Super si. Sad samo polako. Pazi kamera. Pazi na glavu. Pazi na ruke. Noge najviše na glas. Vidimo se. Ćao. Ako je neko za viski, sad je pravi trenutak, sve je na mene. E sad, zlato moje... Pa dobro, daj rundu na dečaka. E sada... Sada me neće više toliko mučiti kada se ne okrenem, jer Vana je, čovječe, pjevala mu je. Da, da, ništa, nula bodova. Ma neće se više ni jednom dečku nikad okrenuti. I on se nije na to ni okrenuti. Jer to će u njegovom timu njemu bolje objasniti. Njegovim nastupom da ga nisam... Pitao ni kako se zove. Da, da, ne, pitao ljudi kako se zove, ne znamo. Kako se zove? Goran! Odakle? Odakle? Iz Delnica! U Delnicama ovako pjevaju. Baš je posebno, a toliko je siguran na pozornici, simpa, zračio nekom. Ovo mi je baš jako simpatičan. Da. Kužiš, ti prolaziš. Prolazi, ideš kolima, recimo starom cestom, prolaziš kroz Delnice i u nekoj od tih kuća pored koje prolaziš, neko ono uči ono i sluša i pjeva i bavi se kantrijem, a? Nevjerojatno.